I dalje gledate N1 studio uživo. Sljedećih 15 minuta bavit ćemo se jednom važnom zdravstvenom temom. To je tema PET-CT dijagnostike u Republici Hrvatskoj. 15 godina je od uvođenja te dijagnostike. Ja samo da podsjetim koliko je to važno. Prije toga su ljudi takve pretrage mahom trebali tražiti u inozemstvu. Moja gošća je doktorica Sunčana Divošević. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Vi ćete malo kasnije detaljnije objasniti što radite. Uglavnom, evo da krenemo samo od tog PET-CT-a. To je bilo strašno dok se veliki dio razvijenog svijeta, uključujući Europu, mogao bez problema dijagnosticirati cijeli niz bolesti koje ćete kasnije sami spomenuti. U Hrvatskoj to nije bilo moguće, dakle u trenutku u kojem ipak ti uređaji su to bitno mijenja životom. Tako je. PET-CT, znači, se u europskim državama radi puno dulje nego kod nas. Evo, mi smo srećom, vizijom počeli raditi u studenom 2007. godine, znači sad je tome 15 godina. I imamo 4 PET-CT centra, znači u Zagrebu, Rijeci, Splitu i Osijeku i još je 5. aparat na KBC u Zagreb, što se smatra dovoljnim jer se računa da jedan aparat takav potreban je za 1 milijun stanovnika. Znači, prije je to naravno puno više koštalo državu. Sada potpuno su znači jednake cijene i za privatni za bolnički sustav, a pacijenti znači pretragu obavljaju na uputnicu. To je znači najvažnije. To je pretraga i dalje, bez obzira što je prošlo 15 i više godine, najsuvremenija nuklearno-medicinska neinvazivna dijagnostička pretraga, znači koja ljudima doslovno spašava živote, služi ne samo za dijagnostiku malignih bolesti, nego za određivanje stupnja proširenosti bolesti, znači o čemu pacijentima ovisi daljnje liječenje. I ono što je jako bitno, da čak u 30 do 40% slučajeva, upravo ovisno o nalazu PET-a, se tim pacijentima mijenja prvobitna odluka liječnika, kliničara o daljnjem liječenju. I također danas uporabom svih mogućih vrlo skupih terapija, kao što su ciljane terapije, pametni lijekovi, imunoterapija, upravo s ovom metodom jedino adekvatno može pratiti učinak liječenja i dakle takvim pacijentima nastaviti s terapijom ili im ne davati terapiju ukoliko ona nije učinkovita. A radimo na tome da karcinom postane kronična bolest, jel? Znači, potrebe za PET-CT-om će biti sve veće i veće uz porast broja, nažalost, malignih bolesti, ne samo u Hrvatskoj, nego i u cijeloj Europi. Da. Koje su bolesti koje se mogu dijagnosticirati sa PET-CT? Dakle, sa PET-CT-om se mogu dijagnosticirati i pratiti znači, tijek bolesti i učinak liječenja kod praktički svih malignih bolesti, da sad ne nabrajam. Međutim, PET-CT nije isključivo rezerviran za maligne bolesti, on se koristi i u neurologiji i to kod tvrdokornih temporalnih epilepsija prije kirurškog zahvata. Znači, to je kod ljudi koji 2-3 godine uzimaju različite kombinacije lijekova i nikako im ne prestaju epileptički napadaj i kod njih se razmišlja o kirurškom zahvatu. Znači, takvi pacijenti svakako prije operacije obavljaju i PET-CT pregled. Znači, to je kirurgu jako vrijedna informacija. I drugo, opet kod jedne bolesti koja je u iznimnom zamahu, nažalost, svugdje u svijetu, a to je demencija. Znači, upravo se PET-CT-om može dijagnosticirati demencija i ne samo to, može se napraviti diferencijalna dijagnostika različitih vrsta demencija. Jer demencija nije samo Alzheimerova bolest, postoji niz drugih oblika demencije poput vaskularne, frontotemporalne, levi body i tako dalje. I upravo se tim nalazom može razlikovati o kojoj vrsti demencije riječ. Ima li informacija zašto je u takvom porastu demencija? Čitala sam baš o tome da je to bolest novog doba. To je bolest novog doba. Znači, ne priča se još o tome baš toliko, baš o samom uzroku ne, ali... Zato vas i pitam, zna li se, ne? Da, ne zna se točno. Znači, kod tih ljudi se nalazi u mozgu, kasnije kad nažalost umru obdukcijom, ta povećana razina beta-amiloidnih plakova, znači koji se nalaze u moždanim stanicama, znači one omogućavaju normalno funkcioniranje čovjeka, utječu znači, na gubitak pamćenja, na gubitak motoričkih funkcija i tako dalje. I nažalost to je razlog nepoznat i nije sigurno jednoznačan slično kao i kod karcinoma. Da.
Sad, liste čekanja. Ovo što ste i vi rekli, znači ide se preko uputnice HZZO-a. Žale se ljudi s pravom na liste čekanja. Ja nažalost moram reći da liste čekanja postoje na neki način ne zbog toga što mi nemamo uvjeta za rad, dapače mi imamo najsuvremenije uređaje, mi imamo prostor, mi imamo ljude i u stvari smo nedovoljno iskorišteni. Znači imamo ograničenja postavljena od Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, znači točan broj PCT pretraga koje smijemo napraviti mjesečno i koje ne smijemo prijeći. Zašto ako jedini drugi u Zagrebu je samo na Rebru? Tako je. Taj broj je premalen već dugi niz godina. Pa ne, to vas pitam zato što se ljudi i građani čeka se i na tu pretragu. Čeka se i na Rebru, čeka se i kod nas. Samo što je kod nas to ograničenje još drastičnije, odnosno veće. Pogotovo i u ovim drugim centrima, znači ne samo u Zagrebu, nego i u Rijeci, Splitu i Osijeku gdje ljudi nemaju alternativu, gdje je tu jedini pet. Gledajte, to sad čekanje nekih mjesec do dva, ali mi uvijek imamo i neka mjesta i među, nažalost, onkološkim pacijentima postoje hitni i još hitniji, ako su svi hitni. Mišljenje je svih nas da te pretrage ne bi smjele biti limitirane jer se one rade na strogo određene indikacije. Znači ne može nitko sa ulice doći i reći, ne znam, pritišćemo prsima, napravio bih PCT. Znači Hrvatsko društvo za nuklearnu medicinu je postavilo jasan popis indikacije za PCT koji je odobrio Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje i samo liječnici specijalisti mogu pacijenta uputiti na PCT. A mi dodatno kao specijalisti nuklearne medicine, kad nam pacijenti pošalju dokumentaciju, još jednom provjeravamo ima li pacijent zaista indikaciju za PCT i tek tada naručujemo pacijenta za pretragu. Dakle, tu se nikako ne može dogoditi da bi se netko snimao nepotrebno. I u svakom slučaju taj limit je daleko ispod stvarnih potreba naših onkoloških bolesnika. Rekla sam vam, taj broj sve više raste, znači broj novo otkrivenih i novo oboljelih od malignih bolesti, ali ne samo to, vi imate znači i pacijente s već postojećom malignom bolesti koji se liječe i kojima je upravo HZZO prepisao da se to liječenje mora pratiti nekom dijagnostičkom metodom, a PCT je tu najbolji. Imamo niz pacijenata koji dolaze na kontrolne pretrage. Znači nama broj pacijenata kontinuirano raste. Zahtjevi kliničara kontinuirano rastu iz mjeseca u mjesec. Znači, po mom mišljenju, ne samo mom, nego svih nas koji smo u toj dijagnostici, pacijent na tu pretragu duže od nekih tjedan, dva ne bi smio čekati. Zato vas to i pitam. Ja ću vam dati konkretan primjer, možda će biti slikovitije. Znači, imamo pacijenta kojem je otkriven karcinom pluća. Tako pacijent se šalje na PCT da bi se vidjelo da li je on za operaciju ili nije. Ovisno o tome koliko mu je proširena bolest. Znači, konkretno ima li on u startu metastaze ili nema. Ako on dobije termin za 2 mjeseca, on možda tog trena, kad mu otkriven karcinom, nije imao metastaze, ali će ih za 2 mjeseca imati. Znači, on mora odmah napraviti PCT da bi njegov liječnik, onkolog, mogao odlučiti hoće li ga poslati na operaciju ili ćemo mi, nažalost, naći metastaze i ići će na kemoterapiju. I zato vas i pitam za te liste čekanja, jer upravo to što vi kažete, znate to jasno bolje od mene, ali od ovoga što sam ja čitala dok sam se pripremala, tjedan, dva je nešto što je prihvatljivo. Tako je, nešto što je prihvatljivo. Mislim, to mjesec, dva više nije prihvatljivo. I može nekoga nekoga koštati glave ili koštati ga, znači smanjiti mu kvalitetu života, znači smanjiti mu... ili mogućnost kasnije operacije oporavka. Kvalitetnijeg liječenja. Da, i tu se sad postavlja to pitanje uopće kako cijeli taj onkološki, da ga nazovem, sektor u Hrvatskoj, šta kažu i mnogi građani i mnogi koji nažalost su imali iskustva, sve to može i puno bolje. Mislim, u smislu te brzine. Brzina je ključna. Brzina je ključna. I prevencija, jasno. Velim, žao mi je da svakako Hrvatska, gledajte, u Europi vam raste broj PCT pretraga prati porast tog broja onkoloških pacijenata. A to je logično. I to je logično. Znači, mi ne bi smjeli dopustiti da u Hrvatskoj zaostajemo s tom važnom dijagnostičkom pretragom. Pogotovo jer svi radimo taj posao izuzetno kvalitetno. Znači, mi smo referentni centri za južnu i jugoistočnu Europu. Znači, svi
specijalisti iz tog dijela dolaze k nama na edukaciju. Mi smo dijelovi multidisciplinarnih onkoloških timova u KBC-u. Sve naši PCT centri su nastavne baze medicinskog fakulteta i vam pacijenti koji odlaze na mišljenja ili liječenja u druge europske države ili u Ameriku, znači naši nalazi su bezrezervno priznati u tim zemljama. Znači, to je opće poznata stvar, a do sada smo napravili više od 100.000 pretraga, imamo zaista ogromno iskustvo i visoko stručne i educirane liječnike, znači i specijaliste nuklearne medicine i specijaliste radiologije koji znači sudjeluju u gledanju nalaza i analizi tih nalaza i pisanju nalaza. Da. I ono što uopće ima specijaliste nuklearne medicine? Nije to nešto s čim se ovako često susrećemo? Specijalista nuklearne medicine u Hrvatskoj ima oko 100-tinjak, znači to nema nas baš puno i nema nas dovoljno. Znači nedostaje specijalista i u bolnicama. Mi smo nekako onako na granici u našoj ustanovi, još više nedostaje i specijalista radiologije, ali to je, znači ti su liječnici nužni da bi mogli analizirati nalaz i kvalitetno napisati nalaz. Ono što je prednost ove pretrage, važno je reći pred drugima, znači što će pred ultrazvukom, CT-om i magnetskom rezonancom je da mi ne gledamo samo morfologiju, odnosno izgled organa, nego ono što je bitno da gledamo metaboličku aktivnost stanica. Znači, da li se u njima taj radioizotop koji mi dajemo intervenski pacijentu akumulira ili ne, a on se pojačano nakuplja u tumorima. I upravo je to podatak da li je bolest aktivna ili nije. I da li treba dalje nastaviti sa liječenjem ili ne. I druga velika prednost je što se u jednom snimanju koje traje samo 10 minuta snimi cijelo tijelo. Znači od vrha glave do stopala ako je potrebno ili do proksimalnog dijela natkoljenica, to sad ovisno o dijagnozi. Znači ne mora pacijent hodati na više različitih mjesta, ići posebno na CT toraksa, na CT abdomena, na CT zdjelice, nego u jednom snimanju sve baš. Da. I evo za kraj samo jedno tehničko pitanje, ja mislim da je važno za one koji nas gledaju i ovu temu uopće koja je povezana s onkologijom. Kod kojih tumora nema smisla raditi ovu dijagnostiku, ima i takvih? Pa u principu nema, zato što mi najveći broj pretraga radimo sa takozvanom fluorodeoksiglukozom koja je obilježena sa fluorom 18. Međutim, za postoje neki tumori koji zbog svojih patohistoloških karakteristika jednostavno slabije akumuliraju taj radiofarmak. Međutim, za njih postoje onda druge vrste radiofarmaka koje se isto koriste u Hrvatskoj, tako da u principu nema tumora za koji ne bi bio koristan PCT. Imate recimo, s obzirom da se glukoza ta izlučuje mokraćnim mjehurom, na primjer i bubrezima, kanalnim sustavom, primarni tumor mokraćnog mjehura neće ići na dijagnostiku za PCT. On će se vidjeti CT-om, ali na petu neće jer se ta glukoza akumulira u mjehuru. Međutim, za praćenje kasnije pacijenata s mokraćnim mjehurom da vidimo gdje imaju metastaze, da, opet apsolutno da. Tako da u svakom slučaju možda je nekad samo kod vrlo rijetkih tumora ograničena uporaba za primarnu dijagnostiku, ali to se zna. Međutim, u praćenju bolesti, otkrivanju recidiva, metastaza, koristi se praktički kod svih malignih oboljenja. Doktorice, hvala vam na vašem vremenu i gostovanju. Hvala vama i vašim gledateljima.